Lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan na početku lokalnog Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je nakon pristiglih nalaza na području županije zabilježeno 153 novih slučaja bolesti COVID-19, a trenutno je aktivno 1332 slučaja. Ozdravilo je 207 osoba, na bolničkom liječenju nalaze se 43 pacijenta, od čega su 3 na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminula je jedna osoba, 1956. godište, s pozitivitetom na koronavirus, koja je u kliničkoj anamnezi imala i druge pridružene bolesti te nije bila cijepljena protiv koronavirusa. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 349 uzoraka PCR i brzim antigenskim testiranjem sa sumnjom na koronavirus. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije, bolest COVID-19 potvrđena je kod ukupno 22.147 osoba. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa, jer samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. U prostorima Razvojnog centra i Tehnološkog parka Križevci održan je panel na temu Intermodalni logistički centar, zelena logistika za gospodarski razvoj Križevaca. Stručni panel održan je u organizaciji grada Križevaca i Saveza za željeznicu, a ispred Koprivničko-križevačke županije prisustvovali su župan Darko Koren i pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo, komunalne djelatnosti i poljoprivredu Marijan Štimac. Župan Koren istaknuo je kako će se kroz projekt pripremiti prostor za razvoj u budućnosti, posebno ako se ima na umu da takav model nema u kontinentalnoj Hrvatskoj. Naredna desetljeća će sigurno obilježiti ovakav koncept prijevoza, transporta roba i sigurno ćemo biti u prednosti nad onima koji ovakav model neće imati. Kod nas na kontinentu ga još nema, postoji tek u pomorskom transportu, tako da je dobro što idemo u korak s vremenom i novim konceptima. Veselim se što će se to događati u Križevcima, u našoj županiji, jer će taj projekt obilježiti širi prostor, kazao je župan. Izrazio je zadovoljstvo što je projekt uvršten u razvojni sporazum sjevernih županija koji je potpisan krajem prošle godine. Ideja je kod nas naišla na razumijevanje i podršku, te smo ga uvrstili u razvojni sporazum kao jedan od 5 strateških projekata za našu županiju. Grad Križevci su potaknuli ovu priču, a mi ćemo se nadograditi u svim formama u kojima je to moguće. Istinski podržavamo ovaj koncept, posebno ako promatramo da se trenutno investira 3,2 milijarde kuna u željezničku prugu i drugi kolosijek. To potvrđuje da se ovdje razvija ogromni potencijal za daljnji razvoj projekta i gospodarstva, zaključio je župan Koren. U nedjelju 30. siječnja u Društvenom domu u Torčecu održana je 140. redovita izvještajna skupština DVD-a Torčec. Predsjednik Dobrovoljnog vatrogasnog društva Torčec Zvonimir Legemec otvorio je skupštinu te pozdravio nazočne članove DVD-a Torčec kao i ugledne goste, i to predsjednika vatrogasne zajednice Koprivničko-križevačke županije Darka Palaša, načelnika općine Drnje Petra Dombaja i izvjestitelja vatrogasne zajednice Koprivničko-križevačke županije Krešimira Juratovića. Nakon prihvaćanja dnevnog reda skupštinu je dalje vodio predsjednik radnog predsjedništva Zlatko Zvjerac. Izvješće o radu društva za prošlu godinu podnio je zapovjednik Marko Barić. Izvješće verifikacijske komisije podnio je Darko Kuzmić, a skupština je jednoglasno prihvatila sva podnesena izvješća za prošlu godinu. Prijedlog plana rada i financijski plan prihoda i rashoda za ovu godinu pročitao je predsjednik Zvonimir Legemec. Iz planova je bilo vidljivo da će se tijekom ove godine krenuti s izgradnjom novog vatrogasnog doma vrijednog gotovo 7 milijuna kuna. Skupština je prijedlog jednoglasno usvojila. Tijekom prošle godine članovi društva bili su veoma aktivni i na polju osposobljavanja, te su uvjerenja o uspješnom završenom osposobljavanju za zvanje vatrogasca primili Ivana Legemec, Kristina Paveli, Valentina Matijašić i Mario Kaniški. Od gostiju nazočnima su se prigodnim riječima obratili predsjednik vatrogasne zajednice županije Darko Palaš, koji je pohvalio dobar rad aktivnosti i ažurnost u radu članova društva. Načelnik općine Drnje Petar Dombaj pozdravio je sve nazočne i zahvalio čelništvu društva na konstruktivnoj suradnji. Čestitao je svima na dosad ostvarenim planovima, naglasivši da općina Drnje stoji iza DVD-a Torčec kako u realizaciji izgradnje novog vatrogasnog doma, tako i u svim ostalim aktivnostima. Nakon završene sjednice skupštine, članovi društva upoznali su predsjednika Darka Palaša s novim dobivenim vatrogasnim pick-up vozilom.
Jučer su u općini Novigrad Podravski predali prijavu projekta izgradnja montažnih tribina u Novigradu Podravskom. Projekt s pripadajućim propisanom dokumentacijom prijavljen je po javnom natječaju za sufinanciranje izgradnje građevinskog zahvata i opremanja sportskih građevina u ovoj godini, a kojeg je raspisalo Ministarstvo turizma i sporta. Projektantski procijenjena vrijednost projekta je 551.936 kuna i 50 lipa s uračunatim PDV-om. Cilj projekta je izvođenje radova izrade podloga, kupovina montažnih tribina te postavljanje montažnih tribina kraj nogometnog igrališta NK Drava Novigrad Podravski, a sve sa svrhom unapređenja sportske infrastrukture, popularizacije sporta i fizičke aktivnosti među svim dobnim skupinama lokalnog stanovništva. Ni ova prijava ne bi bila u zadanom roku tako kvalitetno odrađena bez velike pomoći i angažiranja stručnih osoba iz Koprivničko-križevačke županije, ističu u općini te zahvaljuju i projektantu i kolegicama iz općinskog jedinstvenog upravnog odjela. Od danas vrijedi novi plovidbeni red skele Križnica u Pitomači. Tako skela s križevačke strane polazi na svaki puni sat od 7 sati ujutro do 17 sati, a polazak skele s pitomačke strane je odmah po iskrcaju vozila. Jučer je na prekršajni odjel Općinskog suda u Koprivnici stalna služba Đurđevac doveden 29-godišnji vozač koji je u 1 sat u Kloštru Podravskom upravljao osobnim automobilom pod utjecajem alkohola od 1,91 promil. Vozač je kažnjen kaznom zatvora od 14 dana uvjetno na 12 mjeseci i zabranom upravljanja motornim vozilima B kategorije na vrijeme od 3 mjeseca. Također jučer, ali oko 18 sati i 30 minuta na cesti Kloštra Vojakovački Carevdar, 29-godišnja vozačica upravljala je osobnim automobilom u smjeru Carevdara. Prilikom nepropisnog pretjecanja skupa vozila, teretno vozilo i priključno vozilo, tom prilikom došlo je do udara u osobni automobil kojim je iz suprotnog smjera upravljao 63-godišnji vozač. Nakon sudara došlo je do rotiranja i slijetanja u putni jarak, dok je drugi automobil odbačen u teretni automobil koji je također sletio van kolnika. Prvi automobil je udario u treći osobni automobil kojim je iz suprotnog smjera upravljao 69-godišnji vozač. U prometnoj nesreći ozlijeđeno je 5 osoba. Kvalifikacija ozljeda bit će poznata po zaprimanju liječničke dokumentacije. Kultura. Povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga koji se obilježava 14. veljače, Gradska knjižnica Đurđevac organizira akciju prikupljanja dječjih knjiga i slikovnica. Akcija darivanja slikovnica organizira se u okviru nacionalne kampanje Čitaj mi, a djeci i odraslima dječje knjige i slikovnice mogu donijeti u prostor Gradske knjižnice u razdoblju od 1. do 14. veljače, a knjižnica će ih proslijediti udruzi Mali princ Đurđevac i područnoj školi za djecu s teškoćama u razvoju Đurđevac. Zbog oduševljenja snijegom i ledom, mališani iz dječje odgojne skupine Zebrice dječjeg vrtića Maslačak Đurđevac sudjeluju u raznim zimskim aktivnostima. Naučili su da postoje mnoga mjesta koja su uvijek prekrivena snijegom i ledom, a zajedno sa svojim odgajateljicama pogledali su i edukativan video o tome kako izgledaju sjeverni i južni pol, te koje životinje tamo žive i čime se hrane. Raznim didaktičkim igrama proširili su svoja znanja o zimi te naučili nove riječi. Razvijali su i grafomotoriku, pridruživali boje, slagali slijed kratke priče te izradili plakat polarnih životinja, a kako bi učvrstili svoje znanje. Svakodnevno razvrstavali životinje prema njihovim staništima. Osim navedenog, mališani su se zabavili izgradnjom iglua od šećernih kocki te naučili slikati obojanim ledom, čime su nastali zanimljivi radovi. Udruga žena Glogovac osnovana je 1978. godine kao aktiv žena, a 1999. registrirana je kao udruga žena Glogovac. Ukupno broji 18 članica i članova koji su im od velike pomoći i uvijek dobrodošli. Članovi nisu samo iz Glogovca, svi koji su željni druženja mogu im se pridružiti. O zadatku udruge između ostalog govorila je u emisiji Podravska periska u programu Podravskog radija predsjednica Nada Štefanec. Pa naš zadatak je ovako, radnog, humanitarnog i zabavnog karaktera. Uglavnom sve. Dobili smo na poklon zastavu koju nam je izradila i poklonila gospođa Ankica Bistrović, na koju smo naravno ponosne i ovim putem joj puno hvala na tome. Također nam je posvećena i pjesma koja se zove Pjesma o Glogovčicama, koju je napisao i posvetio našoj udruzi gospodin Ernest Porjan. Budući da smo mi malo pretraživale prošlost našega mjesta, pa smo
pronašle i pjesmu koja se zove Glogovac rodno selo moje, koje je postalo i naša himna. Također smo pronašle i odjeću iz 19. stoljeća kako su nekad nosile naše bake, koja je naravno malo sad rekonstruirana. Zatim imamo suvenire, to su lutke u toj odjeći. S obzirom da na našem području je puno vinograda, pa smo tako imamo i suvenir pletenku s natpisom koja ide. Pletenku pod ruku deni, u berbu grožđa kreni, s moštom ju natoči, kroz Glogovac moraš proći i udruzi žena doći. Rekla je Štefanec, a reprizu emisije Podravska periska poslušajte u našem programu u nedjelju u 20 sati. Sport. Zajednica sportskih udruga grada Đurđevca u gradskoj knjižnici Đurđevac održala je godišnju izbornu skupštinu koju je otvorio predsjednik Ivan Juričić, te su podnesena izvješća o radu zajednice, nadzornog odbora i financijskom poslovanju koja su jednoglasno prihvaćena. Dosadašnja izvršna tijela zajednice razriješena su dužnosti te su izabrani novi članovi uprave. Za predsjednika zajednice ponovno je odabran Ivan Juričić, dok je za tajnika odabran Danijel Domišljanović. Za članove upravnog odbora odabrani su Ivica Vrabec, Đuro Tomarlin, Đuro Fusić, Darko Lacković, Dario Pecikozić, Zlatko Robotić i Ivan Juričić, a za članove nadzornog odbora izabrani su Dajana Milodanović, Saša Dejak i Krunoslav Pantelić. Novi stari predsjednik zahvalio se svima na ukazanom povjerenju sa željom da u budućnosti zajedničkim snagama zajednica stvara još bolje uvjete za sve članove zajednice, kao i sportaše i rekreativce na području grada. Sjednici je prisustvovao i gradonačelnik Hrvoje Janči, koji je pohvalio rad cijele zajednice te zahvalio dosadašnjem vodstvu i članovima zajednice koji svojim angažmanom i trudom doprinose razvoju sporta u gradu Đurđevcu. Pozivam sve one koji žele sudjelovati u razvoju sporta u gradu da daju svoje ideje i prijedloge koje ćemo podržati koliko god možemo, rekao je gradonačelnik Janči i zaželio puno sreće svim članovima zajednice u daljnjem radu. Kuglači đurđevačkog graničara jučer su na kuglani u Koprivnici pobijedili u polufinalu Kupa Koprivničko-križevačke županije kuglački klub Koprivnicu 7-1 i 122 čunja razlike. Graničar je srušio 3205, a Koprivnica 3083 čunja. Ovom pobjedom Graničar se plasirao u finale gdje će u srijedu igrati protiv Križevačke Elektre. Najbolji igrač utakmice bio je Antun Bionda s 591 srušenim čunjema, još su igrali Vinko Šostarec s 536 čunjeva, Zdravko Lovašen s 528, Ivan Buković s 522, Mirko Banjac s 515 i Zdravko Vokšan s 513 srušenih čunjeva. Završen je poluzavršni kadetski turnir s kojeg su djevojke iz ženskog košarkaškog kluba Podravac Virje plasirale se u završnicu koja je na redu za 2 tjedna. Djevojke su se potrošile fizički i emocionalno u prve dvije utakmice za vikend, što je rezultiralo visokim porazom u dvoboju s košarkaškom akademijom žena Lelas i to rezultatom za njih 92, a za ženski košarkaški klub Podravac 27. Valentina Hrženjak je nakon utakmice izjavila: posljednji danas je dočekao puno kvalitetniji protivnik, ekipa iz Splita. Već umorni od prethodna 2 dana nismo imali snage parirati ekipi kao što je košarkaška akademija Žana Lelas. I loše smo pristupile utakmici, nismo se držale dogovore i već u prvoj četvrtini bilo je jasno da će se u Split vratiti s 3 pobjede. Bile su rastrčane, motivirane i gladne pobjede. Poraz je najnormalnija stvar u sportu. Smiješ izgubiti, ali tek kad daš sve od sebe. Mogli smo i trebali puno bolje. Ova utakmica nam je pomogla uvidjeti stvari koje moramo popraviti ukoliko želimo za 2 tjedna biti konkurentni za medalju. Čestitke ekipi na osvojenom prvom mjestu zaključila je Valentina Hrženjak. Vrijeme. Sutra nas na Jadranu očekuje pretežno sunčano, ponegdje s umjerenom naoblakom. U unutrašnjosti će biti djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, a mjestimice može biti slabih oborina na granici snijega i kiše, vjerojatnijih na istoku. Vjetar slabi umjeren zapadni i sjeverozapadni uz najnižu jutarnju temperaturu zraka većinom između -5 i 0, a najvišu dnevnu između 8 i 13. U Đurđevcu u ovom trenutku mjerimo 6 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.